Evo nas ovdje, da vi ste ih ovaj istinitu priču. Kaže, rodilo se sulje dijete. U sina, unuća dobio. Kaže, njemu mujo, pa šta kad kontate, kako će se zvat? Pa ne znam, jebem mu kao majku, evo gledam, kaže, nema više onih kao stari, lijepi imena, neki dan izađu ovdje kao dječji park. Prodara se žena, zovnu dijete, kao je, tri se kjera okrenula, dva dotrčala. A jemo bilo majku, pičku. A je svaka tako jemo majku, pičku. Ljepša kjerovi mena ima.